dakle, počet ćemo sa gospodinom Ilovčem. Vi ste veliki pobornik HDZ-ovog prijedloga izbornog zakona i čak u svojim tekstovima, u svom javnom djelovanju zagovarate da HDZ pribjegne nekim radikalnim metodama ukoliko se ne udovolji, a to je volji da se jeli Hrvatima pod navodnim znacima omogući da direktno biraju svoje predstavnike u izvršne i zakonodavne institucije. Dakle, zašto imate taj stav i zašto taj prijedlog smatrate najboljim? Pa nisam se baš tako opredijelio prema konkretno tom prijedlogu, iako je bila jedna od mojih ideja da hrvatski zastupnici radikalnije pristupe uopćenito ovom pitanju. No evo, ja bih malo opširnije o samoj tematici. Dakle, odvojio bih prvo pitanje Sejdić-Finci, koje nije uzrok ovog političkog problema. Uzrok sadašnje političke krize jeste činjenica da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine izbrisao dijelove izbornog zakona i da oni de facto više nisu na snazi. Dakle, bez izmjena izbornog zakona neće biti moguće legalno implementirati rezultate izbora. Dakle, tema je kompleksna i prijedlog koji je HDZ uputio u parlamentarnu proceduru je u stvari samo jedan od mogućih načina rješenja. Postoji čitav spektar. Nažalost, mi kao demokratsko društvo nismo još uvijek analizirali ni dijelić tih mogućnosti, držimo se onih uskostranačkih prijedloga. Prije svega, evo, pozdravio bih sve večeras koji su ovdje. Drago mi je da postoji interes za ovo važno pitanje, i pogotovo što mi kao društvo nismo do sad pokazali zrelost uopće za ozbiljne rasprave na nekoj akademskoj razini u bilo kojem pitanju, pa evo pogotovo i ovom. Dakle, ovo je jedan veliki korak naprijed, bez obzira hoćemo li mi večeras doći do nekih zaključaka ili ne. Dakle, počeo bih od nečeg što smatram da je korijen problema do kojeg smo sada došli, a to je da je hrvatsko nezadovoljstvo načinom popunjavanja Doma naroda Federacije počelo odlukom o konstitutivnosti naroda iz 2000. godine. Tada je u sklopu izjednačavanja prava svih konstitutivnih naroda u oba entiteta napravljena je reforma Doma naroda Federacije. Izjednačena je brojnost klubova i uvedeni su klubovi Srba i ostalih. No, međutim, način izbora izaslanika u Dom naroda nije zagarantirao da će svaki narod moći birati svoje predstavnike. Umjesto toga, najbrojnijem, to je bošnjačkom narodu, omogućeno je da osim svog kluba, dakle onih 17 delegata u Domu naroda, neometano popunjava klub ostalih, većinu kluba Srba i skoro 1/3 kluba Hrvata. Imamo kasnije i egzaktniji primjer toga. To je kao problem predvidjela jedna od sutkinja Ustavnog suda, Snežana Savić, koja u svom izdvojenom mišljenju iz 2000. godine navela, citiram, mijenja se struktura vlasti u zemlji, uspostavlja opasan presedan za zaobilaženje procedura odlučivanja zasnovanog na konsenzusu izabranih zvaničnika. Da je to zaista tako, vidjelo se već sljedeće godine kada je postavljena vlast alijanse na način da su zaobiđene hrvatske stranke koje su u tom trenutku imale 95% hrvatskog izbornog legitimiteta. Isto se ponovilo i 2011. kada je uspostavljena vlast platforme, također bez najvećih hrvatskih stranaka u tom trenutku. Na bazi toga i ta dva primjera preglasavanja, odnosno izbora izvršne vlasti, Božo Ljubić kao zastupnik parlamenta Bosne i Hercegovine podnio je apelaciju Ustavnom sudu. Ustavni sud je potvrdio ono što je rekla sutkinja Savić 2000. godine i potvrdio sve one primjedbe koje su do tog trenutka iznosili brojni hrvatski zastupnici. Dakle, Ustavni sud se rukovodio općim demokratskim načelima o reprezentativnosti zastupanja konstitutivnih naroda i izbacio neke od spornih članaka izbornog zakona. Sporni članci su u praksi doveli u situaciju da se iz kantona s bošnjačkom većinom biralo 12 bošnjačkih izaslanika, 6 hrvatskih, 12 srpskih i 5 ostalih. Iz kantona s hrvatskom većinom birala su se 3 bošnjačka, 5 hrvatskih, 3 srpska i 0 ostalih. A iz takozvanih miješanih kantona, dakle srednjobosanskog i hercegovačko-neretvanskog, birala su se 2 bošnjaka, 6 hrvata, 2 srbina i 2 ostalo. Dakle, već iz ovoga je jasno da je bošnjačkom političkom korpusu omogućen predominantni utjecaj na izbor izaslanika u Dom naroda, čija je primarna funkcija zaštita nacionalnih prava.
Ono što je Ustavni sud također potvrdio, to ga ću još kasnije se dotaći, jeste da dom naroda je prije svega dom naroda, a ne dom federalnih jedinica, odnosno kantona. Ustavni sud Bosne i Hercegovine u svojoj presudi uvažio glavne primjedbe Bože Ljubića, te potvrdio nekoliko osnovnih teza. Pod jedan, pravo na demokratsko odlučivanje ostvaruje se legitimnim političkim predstavljanjem, koje mora biti utemeljeno na demokratskom izboru onih koje predstavlja i čije interese zastupa. Dakle, Ustavni sud je u svom obrazloženju jasno naznačio da se ne radi o izboru samo pripadnika naroda, nego predstavnika naroda, što je vrlo bitna razlika. Vlast u državi proistječe iz naroda i pripada narodu, to je nešto što Ustav piše, a Ustav Bosne i Hercegovine kao narod označava konstitutivne narode zajedno sa ostalima. Bošnjaci, Srbi i Hrvati imaju jednakopravan i jednak status i to je natkrovljujuće načelo Ustava Bosne i Hercegovine. Entiteti kao i svi zakoni moraju biti usklađeni s ovim natkrovljujućim načelima. Dom naroda nije dom federalnih jedinica, nego dom konstitutivnih naroda, što je potvrdila i Venecijanska komisija iz 10. mjeseca 2016. Odredbe izbornog zakona su u suprotnosti s ovim načelima, te se stoga neke odredbe brišu. To je ona situacija u kojoj se sada nalazimo. S obzirom na ovako utvrđena načela, jasno proizilazi da legitimitet zastupanja mora biti zadovoljen u svim zakonodavnim i izvršnim tijelima vlasti, bez obzira što ih presuda direktno ne spominje. Ovo se konkretno odnosi na izbor članova predsjedništva, koji u duhu ove presude moraju biti izabrani od naroda koji po Ustavu predstavljaju. Dakle, Bosna i Hercegovina, kao što znamo, ima 3 člana predsjedništva iz redova 3 konstitutivna naroda, što je odraz načela preambule Ustava Bosne i Hercegovine. Dakle, nisu slučajno trojica i nisu slučajno sva trojica iz 3 različita naroda. Dakle, članovi predsjedništva nisu samo pripadnici naroda, kao što nam je sugerirano od nekih, nego u smislu Ustava i predstavnici konstitutivnih naroda. Poznati su primjeri, ovi koje sam spomenuo, primjer iz Alijanse 2001. i Platforme 2011. ali ranije je bilo problema u tom smislu u izborima za člana predsjedništva iz 2006. i 2010. godine, kada je dominantno bošnjačkim glasovima izabran član predsjedništva iz hrvatskog naroda. Ovaj slučaj je internacionalizirao hrvatsko pitanje, koje je uvjetovalo pokretanje ustavnih apelacija. Dakle, apelacija Bože Ljubića nije jedina koju imamo kao presudu, ima ih još nekoliko, i koje su u konačnici dovela do brisanja članaka izbornog zakona. Načelo legitimnog zastupanja naroda prepoznao je i Europski parlament i Vijeće Europe u svojim rezolucijama, kada se jasno pozvalo na načela legitimnog zastupanja. Trenutno stanje. U nemogućnosti da dođu do usuglašenog rješenja ovog problema, koalicijski partneri SDA i HDZ iz važećeg mandata su u parlamentarnu proceduru poslali 2 različita prijedloga izmjena izbornog zakona. HDZ je poslao prijedlog koji se bavi implementacijom presude po apelaciji Bože Ljubića, ne dotičući ostale presude, bilo suda za ljudska prava ili Ustavnog suda, i prijedlogom ABC izbornih područja za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. SDA je predložila prijedlog izmjena koji doslovce ponovo predlaže stavke koje Ustavni sud proglasio neustavnim. Oba prijedloga su odbijena u parlamentu bez značajnije rasprave, pri čemu je većina zastupnika demonstrirala da nije ni pročitala prijedloge. S obzirom da se ovdje nalazi i gospođa Gasal i gospodin Šepić, oni su jedni od rijetkih koji su uopće sudjelovali u toj raspravi. Rasprava je izgledala dosta skromno, bio sam osobno tamo, predlagač je u 1-2 rečence strpao cijeli zakon. Gospodin Džaferović je samo izašao, rekao da je njemu neprihvatljiv zakon kao takav. Gospođa Gasal ima svoju primjedbu. Gospodin Šepić je rekao da oni u stvari ne žele riješiti to pitanje bez ulaženja u sam sadržaj prijedloga zakona. Gospodin Sokolović, njemu nije bilo jasno kako je došlo do izračuna. I manje više na tome ostalo, rasprava je završila, a prijedlog je pao. Dakle, mi imamo problem parlamenta Bosne i Hercegovine koji nije u stanju raspravljati ozbiljne probleme. Dakle, prilazi se površno, odnosno u skladu s onim što lideri dogovore, odnosno ne dogovore. Osim ovih prijedloga, SDA je prošao još gore, ako se ne varam. Osim ovih prijedloga, u federalnom parlamentu se našao prijedlog SDP-DF-a, kojim se reguliraju izborne jedinice. Ovaj prijedlog je bio bojkotiran od vladajuće koalicije. Suštinski problem ovog prijedloga je što nije uzeo u obzir ovlast federalnog parlamenta po pitanju izmjena izbornog zakona.
Pa tako i da je prošao parlamentarnu raspravu i da je usvojen nekim čudom, prijedlog bi pao na ocjeni ustavnosti. Političko okruženje. Razlog zašto dvije političke elite, u ovom slučaju Bošnjačka i Hrvatska, ne mogu postići konsenzus oko ovog pitanja, jeste političko okruženje u kojem djeluju. Dok hrvatska strana otvoreno nudi Bošnjačkoj da oni naprave rješenje koje će osigurati legitimno predstavljanje, bošnjačka strana je paralizirana međusobnim optužbama za pokušaj podjele Bosne. U takvoj atmosferi nijedan bošnjački političar ne može prihvatiti nikakvo rješenje, pa ni one koje sam osmisli, jer će automatski biti optužen za nacionalnu izdaju. I tu ime dolazimo i do kraja i do paradoksa izvjesnog, a to je implementacija presude Ustavnog suda se predstavlja kao rušenje Bosne i Hercegovine. Istovremeno, neimplementacija presude jasno slabi institucije Bosne i Hercegovine, u ovom slučaju Ustavnog suda. Slabe institucije same po sebi otvaraju mogućnost urušavanja Bosne i Hercegovine, jer kako smo vidjeli na katalonskom primjeru, jake institucije sprječavaju raspad države, a slabe države, kao na primjeru Istočnog Timora ili Južnog Sudana, realiziraju raspad države. Što je ujedno i odgovor na vaše pitanje, dakle, naše političke elite neće postići nikakav dogovor, nikad. Hvala gospodinu Milovuću.